Kada kažete ravna planina, svakako da su prve asocijacije skijanje i gondola. Međutim, bilo da želite da se vozate biciklom ili četverotočkašem po prelijepoj netaknutoj prirodi, da ste ljubitelji adrenalinskih parkova, ziplajna ili ferata, ili pak da uživate u kupanju i sunčanju na 1300 metara nadmorske visine, vozanju pedaline i okretanju lopte na vodi, sve to možete pronaći na samo 3 km od Pala. Ove sezone kupanje na Vještačkom jezeru i savršena temperatura i čistoća vode privlače veliki broj posjetilaca. Imamo i ljeto na ravnoj planini koja je već postalo prepoznatljivo. Evo, svake godine posjećenost sve veća, ove godine baš imamo rekordnu posjećenost. Puno je kupača, puno izletnika, svi su zadovoljni. Ove godine smo, evo, ajde da kažem, ušli u te finese vode, ispuštamo ili prepuštanje, i dobili smo tačnu temperaturu vode koja je iznad 22 stepena, to je sasvim ok za kupače i ona je idealno čista, znači može se piti, kupati, to je rijetko gdje ima osim na nekim rijekama koje su protočne. Kupanje je glavno, onda imamo sve druge sadržaje na vodi, pedoline, lopte, zipline koji ide iznad prvog jezera. Ove godine smo ubacili novine, to je Via Ferrata koja je duga 50 metara, jako izazovna, interesantna. Baš pokazalo se, mnogo je dobro ispala. Zatim adrenalin park za odrasle i adrenalin park za djecu. I onda imamo još razne sadržaje za djecu ovdje koje smo obogatili, ovaj dječji park koji je besplatan. Biciklizam je posebno nešto što imamo punkt jak bicikala od 100 bicikala brdskih koje mi rentamo, imamo uređene staze prema Jahorni, platom ravne planine i do podnožja do Pala. Posjetioci i turisti prezadovoljni ambijentom i uslovima na ravnoj planini. Mnogo je lijepo, čista je voda, fino je kupanje, druženje. Ma super, mi svake godine dođemo do 3 do 4 puta. I sad nas je vrijeme poslužilo i ovo je jedinstvena prilika na 1300 metara da se može kupati i uživati, ovo nema svugdje. Dolazim iz Sarajeva, tu sam redovan gost, sadržaji su fantastični od za rekreativce kao i za neke sportaše koji mogu iskoristiti ljetni period za svoje visinske pripreme kako kroz plivanje, hiking, jogging i sve ove aktivnosti na ovoj nadmorskoj. Ja sam iz Sarajeva, zovem se Mirna, ovdje je prelijepo, stvarno uživamo, voda je odlična. Dolazim iz Sarajeva, ovdje sam dolazila isključivo zimi s obzirom da mi sin trenira u skijaškom klubu Olimpik i koristili smo poligon za svoje treninge. Prvi put sam ljeti, oduševljena sam. Od sad ću biti čest posjetilac. Ukoliko vam je potrebno utočište za bijeg od svakodnevnog stresa, mjesto gdje možete napuniti baterije i istražiti planinsku ljepotu, odmoriti se i uživati, ravna planina je prava adresa, a svi sadržaji koje nudi su dostupni po veoma povoljnim cijenama. Predah možete potražiti i u restoranu Gondola, ali i u smještaju apartmani Ravna planina, iz kojih se pruža nevjerovatan pogled na okolne planine i netaknutu prirodu.